konstatiram da idemo na javno glasovanje. Gospodin predsjednik povjerenstva. Hvala lijepo. Budući smo sukladno članku 15 o izboru predsjednika Hrvatskog narodnog sabora odlučili se javnim glasovanjem, konstatiram u ime izbornog povjerenstva da je za predsjednika Hrvatskog narodnog sabora izabran dr. Dragan Čović. Hvala lijepo. Dobro. Nismo se razumjeli. Hvala lijepo. Predlažem izaslanicima Hrvatskog narodnog sabora da se izjasnimo o kandidatu za predsjednika Hrvatskog narodnog sabora, doktora Dragana Čovića. Tko je za? Je li ima netko protiv? Netko suzdržan? Jedan suzdržan. Konstatiram da je za starog novog predsjednika Hrvatskog narodnog sabora izabran gospodin dr. Dragan Čović i ovom prigodom mu čestitam. Malo su ga zbrkali ovdje, ali nema veze. Ko će sada nastaviti?